Svijet bajki Ivane Brlić-Mažuranić ponovo će oživjeti u Slavonskom Brodu. Prijatelji, predajem ključeve grada. U manifestaciju se uključila i turistička zajednica grada i to programima Živuće povijesti. Oni će se u svim radnim danima manifestacije odvijati na 4 lokacije. Znači na lokaciji Trg Ivane Brlić-Mažuranić preko puta kuće Ivane Brlić-Mažuranić odvijat će se programi s kostimiranim likovima iz svijeta bajki. Ostali programi održat će se u Brodskoj tvrđavi. Prva lokacija je tvrđavski Hornwerk gdje će se svi posjetitelji imati prigodu susresti sa tvrđavskim zapovjednikom i špijunom. Nadalje, zapadna kurtina tvrđave u kojoj će biti upriličeni organizirani razgledi tvrđavskog zatvora i programi Živuće povijesti s kostimiranim likom tvrđavskog apotekara. Nova lokacija Živuće povijesti već 2 godine je bastion Svete Elizabete. U suradnji sa kazališnom družinom Ivana Brlić-Mažuranić organiziramo glazbeno-scenski performans pod nazivom Trenkova priprema za bitku. Svi programi odvijat će se od 8.30 do 13 sati i ne plaća se naknada. Pozivam sve, ne samo naše sugrađane, nego i sve organizirane turističke grupe koje će biti nazočene na drugim programima tipa glazbeno-scenskih čarolija u dvoranu, da svakako obiđu u navedenom vremenu i tvrđavu i središnji trg i da uživaju u programima s kostimiranim likovima. I ove godine u manifestaciju se uključila i Galerija umjetnina grada Slavonskog Broda. Škole iz cijele Hrvatske uključile su se u likovni natječaj na temu Jagora. Ove godine odlučili smo prikazati sve radove koji su pristigli na natječaj za učenike osnovnih škola na temu Jagor. Došlo nam je radova stvarno iz svih dijelova Hrvatske, naši stalni zapravo suradnici koji se odazivaju svake godine i iz Hvara, i iz Splita, i iz Šibenika, i sa sjevera Hrvatske. Naravno, i Slavonsko-brodske škole su jako dobar odaziv ove godine isto tako pokazale. Osim nagrada za najbolje likovne radove, bit će dodijeljena i jedna posebna. Moram reći da mi je drago da je ove godine nagradu dobio i rad izvan konkurencije. Dakle, prvi put na izložbi imamo trodimenzionalni rad, dakle skulpturu, koju je jedan učenik petog razreda izradio. Inače, učenik je slabovidan i zapravo jedini način njegovog likovnog izražavanja je u materijalima koji su skloni oblikovanju, dakle u glini. Rad je stvarno toliko oduševio i nas u galeriji, ali i žiri da su mu evo odlučili dodijeliti nagradu van kategorije. Otvorenje izložbe je u ponedjeljak, a dan poslije kreću inovativne radionice za učenike osnovnih škola. Prijavile su se znači i osnovne škole iz Slavonskog Broda, ali i gosti iz drugih gradova, što me izuzetno raduje. Ove godine smo odabrali 2 radionice. Jedna je Memory IBM. Na toj radionici djeca znači se upoznaju sa nekoliko odabranih bajki Ivane Brlić-Mažuranić, izrađuju memory pločice sa ilustracijama onih starih izdanja. Radionice Memory IBM će biti u utorak i srijedu u spomen domu Dragutina Tadijanovića. U četvrtak i petak su radionice pripremljene u suradnji s udrugom Connect IT. Imamo radionicu Digitalni Jagor, dakle digitalna ilustracija Ivaninih bajki, nešto sasvim suvremeno. Inače smo imali prvu suradnju sa Connect IT-em za Noć muzeja i radionica je naišla na veliki, veliki odaziv i veliko zapravo oduševljenje polaznika, tako da smo evo odlučili ove godine ponoviti suradnju i malo osuvremeniti zapravo cijelu tu priču oko bajki. Svi ovi programi prema najavama privuče brojne posjetitelje iz svih krajeva Hrvatske. Slavonski Brod, grad dječjeg stvaralašta. Tako da veliki broj skupina dolazi i motiv putovanja im je upoznavanje sa onim što u ovom gradu su ostavili ne samo Ivana Brlić-Mažuranić, nego i Dragutin Tadijanović. Proljeće je inače vrijeme nekakvih grupnih posjeta što odraslih, što djece u Slavonskom Brodu, ali mislim da Slavonski Brod ima jako kvalitetnu turističku ponudu, pogotovo ponudu kulturnog turizma, tako da evo, mislim, cijele godine su svi zainteresirani pozvani da posjete naše prostore. A sve informacije o programima posjetitelji će moći doznati i u Turističko-informativnom centru na glavnom gradskom trgu.